Pije se kava bez šećera u Mraka u Zadru. Mrak je jedno od omiljenih mjesta mojih u Zadru. Idemo objaviti ko dobiva 4 noćenja u Pragu. Izdavačka kuća Redak je izvukla dobitnika. Međutim, ja sam zaboravio reći jednu stvar. Nije obaveza da ideš, prijatelju, dragi, dobitniče, dragi, sada u 7. mjesecu. Naravno, ako želiš, možemo promijeniti datum. Zaboravio sam ja na bookingu da se može promijeniti datum, tako da nije obaveza da sad moraš se organizirati u 10 dana. Ajme, majko, brzo. Jure me izvuka u nagradnoj igri, imam 4 noćenja u Pragu, moram ići u 7. mjesecu. Ne moraš, možemo zatražiti promjenu termina, uglavnom noćenja su već plaćena, tako da bit će very interesting. Prije nego što objavim ime dobitnika, želim samo reći, imate danas je 23.6. Imate još rok 7 dana, ko od vas želi, naravno, $20 bonus daje vam mjenjačnica Bybit. Svi vi koji preko linka u opisu ovog videa koji napravite nalog na mjenjačnici Bybit i kupite bilo koju kriptovalutu vrijednosti $100 ili sa neke druge mjenjačnice ili s nekog novčanika pošaljete 100 ili više USDT-a i kupite bilo koju kriptovalutu i holdate to sljedećih 7 dana, dobit ćete 1.7. $20 bonus. Tako da, eto, iskoristite vi koji niste. I što sam još htio reći, večeras u 9 sati vidimo se live stream samo za članove kanala, samo naše brutalne temice. Tako da, ako još niste, učlanite se u kanal. 2 eura mjesečno, simbolično, simpa članstvo. Mislim da je zaista, zaista simbolično. A ja se idem vidjeti što mi je moja draga Nikolina iz izdavačke kuće Redak javila ko je dobitnik. Prezime neću reći cijelo, ali će se prepoznat će se dobitnik, pa ga molim da mi se javi. Da mi se javi hitno na mail cryptotema@icloud.com. Dobitnik je, znači, častimo 4 noćenja u Pragu. Poklon od srca od mene, povodom puštanja u rad portala www.cryptoteme.io. Jedan poklon za moje drage gledatelje, odnosno gledatelja koji je izvučen u Splitu iz izdavačke kuće Redak. Daniel P. Znači, prezime završava na NJAK. Čestitam ti od srca, imaš od mene poklon, već plaćena 4 noćenja u Pragu. Ako ne želiš ići u 7. mjesecu, javi se što prije, pa da promijenimo termin kad tebi, naravno, odgovara.